Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Večeras se bavimo sa tri teme. Nažalost, glavna tema je uvijek aktualna, a to je nasilje nad ženama. Također govorimo o tabloidnim sadržajima, te o jednom primjeru mladog slijepog momka kojega invalidnost nije spriječila da postigne sve što želi i zaslužuje. Naša prva tema je nasilje nad ženama. Pozdravljam gošće Liviju Plančić, predsjednicu udruge Bijeli krug Hrvatske i Ljiljanu Šuprahu, psihoterapeutkinju u udruzi. Dobro večer, dobrodošli u Osvrt. Nasilje nad ženama nekako najčešće vezujemo uz obiteljsko nasilje, no rekli ste, evo prije emisije smo malo pričali, tema je iznimno kompleksna. Možemo krenuti s nekim vašim privatnim dojmom, ako možemo tako reći. Posljednjih godina kampanje, iako uvijek kada je Međunarodni dan, ali priča se više o tome, potiče li to možda žene da odu iz takvih odnosa, to nije baš tako jednostavno kao što neki ljudi misle, ali ima li nekakvog tu pomaka, možemo li uopće govoriti o tome? Pa, apsolutno. Ove naše kampanje koje su rezultat rada organizacija civilnog društva, ali i institucija kao što je pučki pravobranitelji, ured za ravnopravnost spolova i tako dalje. Sve to urodi sigurno nekim plodom i možemo reći da postoji pomak u toj brojci, ukupnoj brojci slučajeva koji se prijavljuju. Dakle, te kampanje rezultiraju pomacima i iz našeg iskustva rada udruge možemo isto tako svjedočiti da govoreći stalno o tom problemu, iznoseći to u javnost, naše iskustvo pokazuje da ipak ta svijest tih ljudi biva potaknuta, tih žena biva potaknuta i nama se obraća, evo, u prošle godine, 2015. možemo reći da je bitno povećanje bilo. Čak 60% veći broj korisnika se obratilo, korisnica najvećim dijelom i tražilo pomoć udruge. Dakle, možemo reći da ipak se žene prijavljuju velikim dijelom i onoj fazi kad im treba poticaj i potpora da se odluče za prijavu. Aha. Znači, da vide kako to sve funkcionira. Da vide kako to funkcionira. Mm-hmm. Da zapravo nemaju dovoljno informacija o tome kako, mm-hmm, to, kako sustav sami funkcionira i nisu sebi još raščistile potpuno situaciju i odlučila se za prijavu. Dakle, treba im neko osnaženje, treba im poticaj, treba promjena mišljenja s nekim, jer često se zna dogoditi da zapravo rijetko kome oni povjere tu svoju situaciju. Strah ih je od osude okoline najčešće i to čuvaju za sebe dugi niz godina i često, eto, sama ta podjela nekome drugome to svog problema za njih znači rješavanje problema. Tako je, objašnjavali ste mi prije emisije da je jedan od mitova, velikih mitova, da to mora ostati između četiri zida. Je li ovo nekakva naznaka da se taj mit pomalo ruši? Vi naime pričate sa svim tim ženama, vi znate što se zbiva u njihovoj glavi, njihovim životima. Pa tako je, postoje mitovi o tome obiteljskom nasilju. Jedan od mitova je da je to nešto što je privatna stvar ljudi u obitelji. I donekle je to točno. Zapravo, odnos među ljudima u obitelji je njihova privatna stvar. Međutim, kad to preraste u nasilje, kad to preraste u ozljeđivanje, kad to preraste u neadekvatnost psihičku i fizičku, onda to više nije samo problem obitelji, to je problem društva. Jer ti ljudi moraju dobiti i zdravstvenu pomoć, moraju dobiti pravnu pomoć, no, moraju dobiti pomoć centra socijalne skrbi, znači društvo na neki način troši novac za te ljude. Drugi mit je mit koji je proistekao iz društva u kojem živimo. Mi smo patrijarhalno društvo još uvijek i tu postoje mitovi o tome ko je glava porodice i u tom smislu muškarac koji udari ženu misli da je to nešto između njih dvoje, da nije ništa strašno. Teško je to što su najčešće i počinitelj nasilja i žrtva, a često imaju vrlo slična uvjerenja. Uh-huh. I jedni i drugi najčešće vjeruju iste mitove. I zato one često treba im dugo vremena da izađu iz nasilnog odnosa. Osim toga,
ostaju u tom odnosu jer se boji osude društva, boji se toga da im se kaže, a da si bila dobra, ne bi ti se to desilo, nisi uspjela riješiti svoj brak, održati harmoniju i tako dalje. Znači, puno se toga natura ženi na leđa, da je ona odgovorna za ugodu i ono što se događa u životu u braku. Osim toga, to su djeca koja su najčešće izgovor za ostajak, a zapravo su oni koji po čijim se leđima najviše sve obije. I na kraju, nakon nekoliko godina, često i oni budu ti koji će možda u budućnosti ili biti žrtve ili će biti počinitelji. Ti mitovi neće naglo prestati, kao što nisu naglo došli, njima smo se odgajali godinama. Međutim, ovo što se događa, osvještavanje da postoji razlika između nasilja i agresivnosti samo, jer nasilje u svojoj definiciji ima nešto što se zove zlouporaba moći u odnosu koji nije ravnopravan. I zato su najčešće žrtve nasilja djeca, stari i žene. Znači, kad imamo upotrebu moći da se kontrolira drugo ljudsko biće, da li fizički, da li manipuliranjem, zastrašivanjem, onda zapravo se radi o pravom nasilju, pogotovo ako je dugotrajno. Imamo nekoliko vrsta nasilja i Zakon o zaštiti od nasilja u obitelji ih definira. Jesu li žene svjesne toga? Ako misle da nužno neko nije fizički nasilan prema njima, ima tih različitih faza mira, ljubavi, da je to onda u redu. Jesu li one uopće svjesne da to ide najčešće u paketu? Pa, po mom uvjerenju osobnome, sve je stvar percepcije. Zapravo, mi se jako borimo da bojimo vidjeti da je nešto nasilje. I ja mislim da se žena jako trudi to gledati kroz ružičaste očale, da nije nasilje, da je on takav, pa je umoran, pa je teško na poslu, pa ima pljece, pa je ekonomska kriza, svašta nešto. Međutim, u jednom trenutku procijeni da to više nije samo jer je muško, nego da se događa nasilju, da se kvaliteta njenog života užasno mijenja nagore. I onda u tom trenutku ona se odlučuje eventualno na odlazak ili pokretanje prijave i tako dalje. Ja bih samo tu nadodala, institucije imaju tu veliki značaj. Dakle, koliko su predstavnici institucija koji u svom djelokrugu rada stupaju u kontakt sa žrtvama dovoljno educirani zapravo da prepoznaje nasilje. I to je česti prigovor naših, jer desi se da možda i djelatnici centra za socijalnu skrb koji zaista po svojoj prirodi posla moraju jednim dijelom se baviti upravo žrtvama nasilja, pružati adekvatnu podršku i pravnu i drugu pomoć žrtvama nasilja, zapravo ne prepoznaju da se radi o nasilju. Imamo, dakle, tu prigovora, a i svakako educiranost njih i svih drugih dionika tog sustava podrške žrtvama je zaista neophodna, jer radi se o vrlo ranjivoj socijalnoj skupini, dugotrajno traumatiziranoj, pogotovo ako se radi o djeci, da se to su kategorije za koje zaista mora biti svaka osoba koja stupi u kontakt s njom adekvatno educirana, pa to nas čak i evropske direktive nameću neku obavezu svim članicama Evropske unije, pa tako i nama. Dakle, mi smo po direktivi o uspostavi minimalnih standarda podrške i pomoći žrtvama obavezni, dakle, konstantno raditi na edukaciji svih onih, dakle, i policije i centra i sudova, državnih odvjetništava i nas kao predstavnika organizacija civilnog društva. Znači, edukacije nedostaje generalno u cijelom društvu. Edukacije nedostaje generalno. Evo, mi smo jednim dijelom sudjelovali u tom procesu edukacije. Upravo je gospođa Ljiljana Šupraha kao edukator radila sa djelatnicima policijske uprave Splitsko-dalmatinske, dakle, s policijskim službenicima koji su ti koji u svom najčešće prvi stupaju u kontakt sa žrtvama, i vrlo je važno u tom prvom kontaktu, kad je zapravo njihova ranjivost najveća, pokazati najveću senzibiliziranost i empatiju i na posebno obziran način stupiti takvim. Da, kazali ste da pružate usluge informiranja i o tim zakonskim pravima, ali nepoznavanje cijelog tog sustava i to možda i nepovjerenje prema institucijama, to sve skupa nekako otežava prijavu, otežava možda i taj prvi korak, naravno uz bezbroj drugih stvari, ali to je iznimno važno. I poznavati kako taj sustav funkcionira, što sad i da žena se odluči, i što onda. Tako je. I šta kad napravi taj prvi korak, za koliko dana će se on vratiti,
gdje će ona dotad, imali mogućnost ići negdje, kako će se razviti situacija, previše je toga. To je skup nepoznanica s kojim se žena zapravo suoči kad prije nego što odluči i u trenutku kad odluči prijaviti nasilje. Znači, činjenica da imamo jako, jako mali broj prijava nasilja u odnosu na tu zapravo tamnu brojku koja je postoji u našem društvu. Činjenica je da ona nije dovoljno educirana, ne zna, nije dovoljno informirana o tome šta će joj se događati kad ona prijavi, da li ima dovoljnu podršku u svim tim fazama. Dakle, naš taj sustav podrške nije dovoljno razvijen. Mi imamo sistemski odrađen samo jedan stupanj pomoći kad žrtva dođe na sud svjedočiti. Tamo postoji odjel za podršku pri županijskim sudovima, dakle žrtva dođe na svjedočenje, tu ima osoba koja prati, koja je tu pri ruci, koja pruža nekakve informacije, ali šta u onoj fazi kad se dogodi nasilje pa do suda? Dakle, to je ona prepuštena sama sebi. Koliko je mogu tu organizacije civilnog društva pratiti, to je pitanje, znate, da je uopće upitna opstojnost takvih organizacija u današnjem društvu, da li ne može se jamčiti njihov kontinuirani rad, jel? Ona je zapravo prepuštena tu sama sebi. Policija, recimo, sad puno radi na tome da čak i naputak ravnateljstva policijskim službenicima da što adekvatnije informiraju žrtvu od samog starta pa do kako postupak slijedi, tako isto i državno odvjetništvo i sudovi. Ali u svakom slučaju, bez obzira na to, možemo zaključiti da je manjak informacija, znači da je nedovoljna informiranost i zapravo smo, eto, mi uočili tu rupu u sustavu. Udruga je registrirana kao ovlašteni pružatelj primarne pravne pomoći, dakle bilo kakva informacija, pravni savjet, čak i zastupanje pred javnopravnim tijelima, dakle mi smo u tom smislu nekakva podrška žrtvi da ju poznamo i da budemo uz nju kroz te sve te faze. A pogotovo poslije kad je situacija tako komplicirana, kad treba dodati nekakav privremeni smještaj u vidu sigurne kuće i tako dalje. I tu kontaktiramo sa skloništem i sa ostalim institucijama. Imate dobru suradnju sa svima. Da. Eto, da ne obeshrabrimo. Nije sve tako. Da. Evo, recimo, ja sam imala slučaj žene koja se javila iz jednog mjesta dalje od Splita. I žena me nazvala i kaže, moj suprug, ja sam ga prijavila, on je u zatvoru, doći će za 3 dana, šta da radim, kako da se ponašam. Ona nije mogla doći u Split, daleko je. I onda sam dala par uputa, jer znam šta je važno. Prvo sam rekla ili ga otprilike znate što bi mogao i tako dalje. I postoje upute, postoje načini kako se osigurati, kako se pripremiti u eventualnoj opasnoj situaciji. Tako da je ona bila zahvalna, rekla sam da me može zvati ako bude trebalo, nije više zvala i nadam se da je sve u redu. Znači, postoje razrađene strategije kako si pomoći u tim kriznim situacijama. Imati dokumente na jednom mjestu, pazi gdje si, jesi li u prostoru gdje možeš izići, da li imaš neku socijalnu mrežu, obavezu nekoga kome možeš otići i tako dalje. I to sam ja sa ženom porazgovarala, ona je dobila informacije, bila je zadovoljna i nadam se da je bilo sve u redu. Zapravo, različiti su scenariji. U medijima najčešće izađu samo oni najcrniji kada se dogodi da ta isti izađe iz zatvora, onda se dogodi ono najgore moguće. Ali nije sve uvijek tako i ne mora biti. Ne mora biti, naravno da ne mora. Zanima me, vi pričate stalno s tim ženama, radite s njima. Kako to izgleda, taj prvi kontakt kada vam se one jave? Jesu li sve u tom trenutku u potpunosti sigurne u ono što rade ili dalje su mnoge sumnje? Koliko njih odustane? Pa ja sam u početku imala nekoliko žena koje su došle zbog odnosa koji je već, vi kažete, kad shvati da se radi o zlostavljanju. Čim su došle, znači osjetile su da nešto nije baš uobičajeno i zapravo smo razgovarali o tom kontrolirajućem odnosu. I ja sam im dala nekakve svoje znanja i ono što znam o tome. Jer morate imati na umu, žena uvijek izabere da li će izići ili neće iz odnosa. I to pravo niko ne može oduzeti.
koliko god mi bili žalosni, tužni, ljuti, često se pomagači ljute, zdravstveni radnici ljute, policija se ljuti, međutim pravo na slobodu izbora svak mora imati. I po meni je to sve to pravo svakoga. Ali i snositi posljedice izbora. I uvijek izbora. I to im se kaže. Uh-huh. Zapravo, jer onaj koji je u situaciji da bira, jedino on ima pravo na samoprocjenu šta je za mene sad dobro. U svakom slučaju, vrlo su raznolike ovoga, sudbine žene i tako dalje, ali ja sam na neki način jako sretna s tim ljudima. Žene koje su prijavile, one sad su napravile iskorak. Znači, sa djetetom, besposlene, same, u jednom totalno drugoj situaciji doživjeli su šok i osjetile su da im treba pomoć. Nevjerojatno je koliko su one otvorene za čut drugo mišljenje, za čut drugu perspektivu, za promijenice. Mislim, to je... Jer im se šire nekako obzori kad to čuju. Ma da plaću, one se promijene fizički. One prvi put dođu u sve tužne, žalosne, isplaću se i to je dobro, to je naš prvi susret. Međutim, drugi put ona već meni dođe... i sređena, i nasmijana, njena perspektiva se mijenja. I zapravo, sve je zapravo u uvjerenjima. Promijeniti uvjerenje, vidjeti širu perspektivu, ne misli da je život srušen zato što ste otišli od nekud. Život je drugačiji, dobili smo nekakvo iskustvo što zapravo može biti samo plus u našem životu. I zapravo, stvarno, čestitam tim ženama. Eto, one mene ohrabruju osobno ovoga, jer vide da se može ići naprijed, da se može živjeti izvan takvog odnosa koji zapravo nije kvalitetan za nikoga. Pa čak ni za zlostavljača. Jer dok se zlostavljaču ne stane na rep, dok neko ne pokaže se jače od njega, on zapravo nema razloga da se mijenja. A koliko se njih mijenja? Imate uvid u taj dio? To je njihov izbor. Meni se sviđa ideja da psihosocijalnog tretmana. Zašto? Zato što ja sam čovjek koji se bavi ljudskim ponašanjem i imam jedan svoj pristup i vjerujem da je svako se ljudsko ponašanje može razumjeti i za svakog ono ko se ponaša, ono ima smisla. Koliko god nama drugima izgledalo besmisleno, onome ko se ponaša ima smisla. Zato što ima svoje uvjerenja, ima svoju percepciju. I dok god vjeruje u to, on jednostavno radi po njima. A znamo da se ljudi teško mijenjaju ako ne žele. Neće se nikako promijeniti i to je ono što se događa u nasilnom odnosu. Netko želi promijeniti nekog drugog. Zašto nije slano dovoljno, zašto je izgoreno, zašto nije oprano, zašto nije očišćeno, zašto govoriš ovakvim tonom, zašto se ovako obukla i tako dalje. Želimo promijeniti drugo ljudsko biće i tu počinju prvi ovoga zapravo mali crvići dobroga odnosa. Međutim, kad nauče nešto, kad shvate zašto oni to rade, šta je iza toga, koja vjerenja imaju i kad shvate apsurdnost toga, onda imaju šansu se mijenjati. Ono što mene nekako uvijek kada se spomene zlostavljana žena, nažalost postoje predrasude. Kako ta žena izgleda, kakav je njen život, odmah zamisliš neku ženu koja je, pa možda i reći ću evo iskreno, i nekog slabijeg imovinskog stanja, nema visoko obrazovanje, zapuštena je, ali to vjerujem nema veze sa stvarnosti. I mislim da mnoge od njih misle da su jedine, usamljene u tome svemu. Oni ne znaju da ima još... I to je jedan od mitova također. Da se samo to njima događa. I zapravo strah od osamljenosti. Misle bolje i ovo nego biti sam. Zapravo nasilje u obitelji, nasilni odnos s nekim ko vam je poznat je zona sigurnosti koja nije ugodna, ali je bar sigurna. Bar znaš na čemu si. Jer kad se iziđe iz toga, niko ne garantira da će život biti lakši. Garantira se jedino da više neće biti zlostavljanja koje je bilo. Da, kako vi ovo komentirate? Ovu predrasudu koja vjerujem da dijeli mnogo ljudi. Jeste se susreli sa ženama koje imaju i dobru plaću? Ne, apsolutno. Znači imaju tu i ekonomski taj dio koji priječi mnogo žena da odu. A neke to imaju, a ne znači ništa zapravo. Ništa to ne znači. Dakle, ima osoba koje su dobrostojeće, dakle visoko obrazovane fakultetski osobe koje imaju čak i dobro informirane o svim svojim pravima i dakle sve po PS-u što se kaže, ali ipak je činjenica da su dugi niz godina trpile nasilje i da su ga trpili iz njima poznatih razloga. Jel? I onda u jednom trenutku su, što kaže Ljeljana, prelila se kap i zatražila pomoć i podršku i imali smo takvih situacija.
Dakle, nema nekih statističkih podataka koje dobi, kojeg obrazovanja, ali ima zaista široki spektar osoba različitih dobi, žena, jel, kad govorimo o obiteljskom nasilju, a nešto i muškaraca sad se zapravo pojavljuje kao naših korisnika, također žrtava nasilnog odnosa u obitelji od strane supruge kad je riječ pogotovo o skrbništvu nad djetetom nakon brakorazvoda i slične situacije. Dakle, to nema, tu, nema tu nikakvog onda pravila, nema tu nikakvih nekih unaprijed određenih stereotipa kojima, dakle, sve je moguće. Zapravo svi mi možemo i mi možemo postati žrtve nasilnog odnosa bilo gdje, bilo gdje. Dakle, ne mora to biti samo u obitelji i žrtve mobinga i žrtve, evo, razne vrste su prođemo nasilja. Na ulici pa ili si na stadionu gledaš utakmicu pa te onda navijačka druga skupina. Predlažem da pogledamo jedan prilog o temi o kojoj se nedovoljno govori. Vjerujem da ćete se vi složiti. Edukacija, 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 osvještavanje. Nasilje u vezama mladih. To je jedna tema o kojoj se definitivno malo govori. Pogledajte prilog. Pa evo, kasnije ćemo komentirati i tu temu. Nasilje u vezama mladih još uvijek nije nešto o čemu se puno govori i promišlja, kao ni o često pogrešnim uvjerenjima mladih o značajkama kvalitetnog i zdravog ljubavnog odnosa. Jedno od novih istraživanja o toj temi provedeno na području naše županije pokazalo je da je nasilje u mladenačkim vezama, posebno ono fizičko, psihičko i emocionalno, prilično učestalo. Došli su do rezultata da je 72% mladih izloženo verbalnom nasilju, 39% tjelesnom nasilju, 32% emocionalnom, 11% seksualnom nasilju, što su prilično značajne brojke. Jedna četvrtina nakon što je bila izložena bilo kojem od ovih vrsta nasilja i nije poduzela ništa. Kada su u pitanju veze, među mladima postoje brojne pogrešne predodžbe. Tako njih čak 40% smatra da su ljubomora i posesivno ponašanje pokazatelji ljubavi. Kakva razmišljanja o tim temama imaju srednjoškolci iz dviju splitskih škola, Liga za prevenciju ovisnosti ove zime provjerila je kroz projekt Ljubav ne boli, u sklopu kojeg su održane radionice s oko 600 učenika. Mislim da dobro, u stvari dobro reagiraju, imaju neku zdravu podlogu, zdrave temelje. A ono što jest problem, što se to na neki način prešutno podržava u našoj kulturi, ali i ostalim kulturama, jel? Znači ne priča se otvoreno o tome, to se uzima kao ono prirodna stvar, zdravo za gotovo da je to ok. I negdje odrastamo u takvim obrascima. Tako da je ova edukacija u stvari bila jako korisna jer je podržala one koji zdravo razmišljaju da su u pravu, jer oni čak i nemaju prostora da dobiju tu podršku, jer nema takvih radionica u školama, nema takvih razgovora u obitelji, nema na satovima razredne zajednice. Tako da u stvari, evo, bili su jako sretni uopće da mogu doći pohađati takvu temu. Ohrabrujući su podaci da seksualno nasilje u mladenačkim vezama nije učestalo, no isto se ne može reći za razmišljanje mladića, ali i djevojaka, o tome da je provokativno odjevanje opravdanje za nasrtanje. Ni o pristanku na seksualni odnos svi nemaju usuglašen stav. Ne razmišljaju o tome puno, odnosno ako misle da, ako je cura na početku dala pristanak, da to je dozvola, znači, za sve korake dalje. Ja? I na radionici koju smo proveli u školi, znači konkretnije malo duže radionici, ne samo oglednoj, je bilo u stvari potrebno na neki način ih potakne da razmisle možda i kroz neke druge primjere, kroz metafore, jer je to nekako bilo zdravo za gotovo da je pristanak i da, znači, bilo kakvo ponašanje nema se pravo osoba predomisliti, jel?
Mladi još uvijek nisu sigurni što se sve smatra nasiljem i kako reagirati na takva ponašanja u bliskim vezama. To je i djelomični uzrok nasilja nad ženama, koje je u pravilu sinonim za partnersko nasilje. Postavlja se pitanje kako odgajamo našu djecu. Odgajamo li mi djecu uopće za emocije? Mislim da je tu negdje, znači kad pričamo o nasilničkom ponašanju i o ponašanju žrtve, mi govorimo o emotivnim obrascima. Kako mi djecu učimo da se nose s emocijama, da ih prepoznaju, da ih kanaliziraju, da ih pravilno usmjere. I to je s jedne strane. S druge strane, djeca uče iz primjera, jel, to je poznata stvar. Mediji su nam prepuni nasilja, mačo muškarac je još uvijek poželjna figura u našem društvu, jel, dakle netko tko je dominantan, koga se sluša, čija je zadnja i slične stvari. Tako da u tim nekakvim primjerima, uzorima već vidimo problem, jel, i ne mora nužno to biti samo u obitelji. Prevencija potencijalnog nasilničkog ponašanja kod mladih je ključna kako bi se smanjila mogućnost takvog ponašanja u odrasloj dobi te obiteljskog nasilja. No sustavne i kontinuirane edukacije nedostaje na svim razinama, pa se sve više ili manje svodi na pojedinačne napore i projekte organizacija civilnog društva. Evo, pogledali smo prilog. Gospođo Ljiljana, vi ste spomenuli iz prakse upravo jedan primjer nasilja u mladenačkim vezama. Nedavno mi se javila jedna djevojka koja je zapravo prijavila svog dečka i onda je zapravo počelo osjećati krivnju i htjela je porazgovarati o tim svojim osjećajima, zapravo šta to osjeća, zašto i kako. Iz razgovora sam čula da zapravo ta veza uvijek bila kontrolirajuća i onda se to se uspjelo nekako preživjeti, međutim kad je došao taj krajnji čin, cura je pametno odlučila da ga prijavi i ono što je zanimljivo što je rekla, kaže velika razlika između odnosa mene i njega kad smo bili samo prijatelji, to je bio krasan odnos. Uh-huh. Čim smo stupili u vezu kao cura i dečko, počelo je kontroliranje, ljubomora, gdje si, šta si i tako dalje. I zapravo tu počinje, tu bi trebale cure osjetiti kad ih se gleda kao stvar, kao nešto što neko posjeduje. Nitko nas ne može posjedovati. I tu počinje zapravo, polako počinje zlostavljanje. Pa evo, samo da se nadovežem na Ljiljanu, mi smo kroz udrugu, kroz jedan projekt udruge isto tako proveli jednu anketu među učenicima srednjih škola. To je bilo nekih 700 učenika kroz 5 srednjih škola, 17-godišnjaci su bili uključeni. Baš na ovu temu, dakle, kako ti mladi ljudi percipiraju ljubomoru? Znači, da li je ljubomora u stvari, kad ne gledamo onu prihvatljivu razinu ljubomore, već onu koja već prelazi neke obrasce normalnog ponašanja, oni to prihvaćaju, dakle, kao neki normalni odnos, kao nešto nad čim se ne treba zabrinjavati, kao nešto što i ne pali u glavi se ta lampica, ovo je neko rizično ponašanje, pa mora malo više obraćati pozornosti na to i reagirati, jel, u krajnjoj liniji. Ja. Mene zanima pitanje okoline. Što kada okolina primijeti da je odnos jednostavno takav kakav je, ja bih ga nazvala nezdrav, vi imate sigurno drukčiji termin i kako biste to zapravo objasnili, ima li smisla uplitanje, neuplitanje? Kako to napraviti? Kako to izvesti? Ovisi što čujete, što vidite i što vas vaš osobni moral što vam kaže. Ja da čujem usred noći da se urlaju, da se viče, da se nešto razbija, ja bih zvala policiju, nešto se događa u nekom stanu, molim vas dođite, vidite, može biti mrtvi. A što kada se to ponavlja i zovete stanu policiju? To je naše. Uh-huh. Kad policija dođe, žrtva može povući sve. Da. I kažem, uvijek je na njima. Bude. Ali ja ću kao osoba koja ima svoj osobni moral, nekakvu svoj osobni izbor, učiniti ono što ja mogu i to sve što ja mogu. I neću odustati samo zato što će se i sutra čuti to. Ja ću opet prijaviti, mislim, to je ono što možemo. Na kraju krajeva to nas uznemirava, to nam ne da da živimo normalno. Našu kvalitetu života snižava. Mogu reći da se zapravo kroz rad udruge može primijetiti da ljudi reagiraju, da kolina reagira. Imali smo sad u zadnje vrijeme dosta situacija da se, recimo, poziv sa Korčule smo imali neki dan,
pa sa Brača, pa iz ovih okolnih mjesta, bila sumnja na neku spolnu zloupotrebu maloljetnih osoba. I onda jedna osoba preko nas htjela podnijeti prijavu policiji i onda nije ona gdje je htjela biti anonimna i da se sve pokreće putem nas. Dakle, policija zaista izašla na lice mjesta, obavila očevid i dalje to išlo u postupak. Isto tako ta reakcija jednog gospodina u Korčuli koji je isto reagirao na, opet bila je žena u pitanju, alkoholizam kod žene i zlostavljanje djece i tako dalje. Dakle, ne možemo reći da je okolina imuna, da ne reagira, da je senzibilizirana zapravo na nasilje, da želi da se to Drago reši. Mi je to čuti, ali nažalost moram reći da je naše vrijeme isteklo, jako iscrpna tema, nažalost. Ja se nadam da ćete mi uskoro opet doći, da ćemo i dalje pričati o tome, vidimo ima potrebe zapravo za razgovorom o tome. Kao što sam rekla prije nego što smo krenuli, ja vjerujem da se vi sa mnom slažete da samo jedna osoba sada odluči nešto promijeniti u svom životu, to je već velika stvar za sve nas ovdje u studiju. Hvala vam na pozivu i nama zaista mediji čine veliku stvar, jer putem vas zapravo evo osvještavamo ovaj problem koji je zaista zabrinjavajući. Hvala vam lijepa što ste bile gošće Osvrta. Hvala vam. U dijelu emisije koji se bavi temama iz područja medijske pismenosti razgovaramo o tabloidnim sadržajima u medijima. O njima se najčešće govori u negativnom kontekstu, no mi zapravo propitkujemo je li to baš tako i ukazujemo na to da je to možda ipak samo jedna strana medalje. Koliko su, jesu li uopće štetni, zašto su uopće prisutni u medijima, kakva je njihova uloga, neka su pitanja o kojima smo razgovarali s našom poznatom psihologinjom Mirjanom Nazor. Kako biste ocijenili hrvatske medije kada govorimo o tabloidnim sadržajima? Vidimo da već nekoliko godina na televizijama baš i nema specijaliziranih emisija, kao što je to bio slučaj nekada, no zato portali posljednjih godina imaju posebne rubrike i mislim da baš na taj način ciljaju na širu publiku. Pa ja bih se složila s vama. Istina, ja nisam neki baš jako vjerodostojni procjenjivač svega toga, jer bih morala onda redovito pratiti sve kanale i sve elektronske medije da bi mogla mjerodavno procijeniti. Ali onoliko koliko vidim, koliko sam upućena, čini mi se da doista na televiziji nema baš naš puno, ali na portalima naravno se to nađe i čini mi se kao da toga ima svakim danom sve više. Mada, ja bih čak rekla da i u nekim tiskanim medijima nailazimo sve više na neke informacije, na priloge koji bi se mogli čak svesti po to tabloidne sadržaje, a da zapravo nekih ozbiljnih analiza, društvenih događaja, političkih zbivanja imamo sve manje. Kako se uopće dogodilo da su se takvi sadržaji uvukli u medije, ako tako možemo reći? Je li to nama nešto blisko u ljudskoj prirodi da nas takve stvari zanimaju? Pa normalno je jasno da čovjeka zanima puno toga. I neke ozbiljne stvari koje se tiču naših života, dakle situacije u kojoj živimo, onoga što može poboljšati ili isto tako, nažalost, poremetiti naš život. Ali isto tako čini mi se da smo od uvijek imali određenog interesa, neko više, neko manje, zaviriti u tuđe živote, pogledati kako neko drugi živi, s tim da to ne mora nužno uvijek imati neki negativni predznak. Jer ponekad je ljudima lakše ako su uočili da i neka poznata osoba, neko o kome se mnogo govori, recimo ima nekih poteškoća ili problema, pa nekako lakše nosimo svoje probleme kad vidimo da nismo osamljeni, da eto čak i ti neki poznati imaju neke slične teškoće.
meni se čini da isto tako ponekad u tabloidima, bez obzira što mi nekako negativno se odnosimo prema tome, možemo, neovisno o tome što cijeli sadržaj nije neke velike kvalitete, ali ponekad u nekoj jednoj rečenici, u nekoj gesti, možda nađemo rješenje za nešto što nas muči. Pa ćemo onda uspjeti na neki način krenuti naprijed i zapravo čak uz pomoć tabloida na neki način pozitivnije vidjeti svoju situaciju. Evo, kazali ste i sami da najčešće upravo negativno gledamo te tabloidne sadržaje, barem javno. Svi volimo reći da to ne valja, da to nema nikakvog smisla, ali zapravo je li to nužno, evo kao što ste rekli, toliko loše? Možemo li to reći to ne valja, ovako je, onako je? Pa ne, ja uopće ne volim generalizacije, ni u čemu nikada, pa tako niti vezano za tabloide. Sve ovisi o nama, odnosno onom pojedincu koji konzumira te sadržaje. Da li je konzumiranje tih sadržaja zapravo zamjena za stvarni život? Ako je, onda to nije dobro, sigurno. Ako se kroz te informacije koje dobivamo razno raznim poznatim osobama vezano za njihove ili lijepe ili ružne događaje kojima su prisustvovali, ako se tu negdje naslađujemo nad tuđom nevoljom, to sigurno isto tako da nije dobro. Međutim, kao što sam prije kazala, sve ovisi o tome, mi i ove obične svakodnevne stvari svatko od nas vidi na neki način iz drugog kuta. Prema tome i te tabloidne sadržaje različiti ljudi doživljavaju različito. Ovisno o njihovim iskustvima, ovisno o njihovim potrebama, njihovim željama, o tome kažem da li zapravo na neki način zanemaruju svoj život pa kroz tuđi nastoje nadoknaditi ono što oni sami propuštaju, ili je to zapravo svojevrsna i nekako zabava i neko relaksiranje. Neko možda voli sjediti kraj mora i bacati kamenčiće u more, a drugi će se odmoriti uz neku emisiju koja eto tako donosi te sadržaje koje načelno smatramo da nemaju neku naročitu vrijednost ni težinu, ali mogu zabaviti. Pa baš to neki kažu, previše ozbiljnih tema, negativnih tema. Jednostavno kažu, pa treba nam baš tako malo relaksacije, malo mozak na pašu, kako mi kažemo ovdje u Dalmaciji. Pa ja bih se složila s time, naime, opet ponavljam, sve ovisi o onome tko gleda. Ako mi to doista doživljavamo kao nešto što nas na neki način relaksira, odmara, ako smo u toku posla kojeg imamo sebi priuštili pola sata odmora i baš nam eto takav odmor odgovara, ja u tome ne vidim ništa loše. Ali ponavljam, ako postanemo opsjednuti time, ako je to nešto bez čega nikako ne možemo, ako zanemarujemo možda svoje kontakte sa svojim bližnjima, čak možda i neke svoje dužnosti koje imamo, obavljamo prepovršno ili ih čak potpuno zaboravimo zbog toga što smo opsjednuti nekim sadržajima bez kojih ne možemo, onda to sigurno nije dobro. Pa jesmo li mi ovisni o tim sadržajima po nekom vašem mišljenju, možda i u odnosu na svijet? Nas često mediji uvjeravaju i prezentiraju da jednostavno mediji ne bi bili toliko posjećeni da nema takvih sadržaja, da je vani to još razvijenije, ako možemo tako govoriti. Što bi se dogodilo da u medijima, ne znam, na tjedan dana nestane takvog sadržaja? Pa mislim da se ništa posebno ne bi dogodilo. Oni kojima su ti sadržaji važni bi vjerojatno negdje drugdje pronašli način kako će se relaksirati i eventualno kroz koju će rupicu viriti u tuđi život. Ako to nisu mediji, oni će naći kako da tu svoju potrebu zadovolje. Tako da mi se čini da, budući da se nudi, onda naravno da gledatelja ima. A kad ne bi bilo, da bi se mnogi preorijentirali naprosto na neke druge sadržaje ili bi ono što im nedostaje, kažem, pronašli negdje u nekom drugom okruženju kad to ne bi nudili mediji. Možemo li biti imuni na takve sadržaje? Ima onih koji ponosno ističu, mene to ne zanima, ja to ne pratim, ne gledam, ne čitam. Može li se to uopće danas izbjeći? Pa mislim da se u potpunosti ne može izbjeći. Naravno, ima ljudi, ja znam, koji naprosto nemaju ni televizije, ne kupuju novine, prema tome vrlo malo su u kontaktu s onim što nude mediji. Što ne znači da neće u svakodnevnim susretima ovako oči u oči se dogoditi to da će biti potaknuti da zapravo vire u tuđi život, da im zato nisu potrebni mediji. Prema tome, meni se čini da mi danas sami zapravo odlučujemo u kojoj mjeri će ti sadržaji utjecati na naš život, a da ih u potpunosti možemo izbjeći ako
smo u kontaktu s medijima, ne možemo, ali ja ni ne vidim potrebu da ih u potpunosti izbjegnemo, jer ponekad je možda i dobro vidjeti neki od tih sadržaja, upravo zato da bismo onda mogli procijeniti da nama za naše duhovne potrebe tako nešto nije neophodno, da ćemo rađe posegnuti za nečim drugim što će nas učiniti sretnijima, što će nam biti smislenije. Možete li se sjetiti nekog primjera takvog sadržaja koji vam je baš zasmetao, kada ste pomislili pa ovo zaista ne bi trebalo biti u medijima, javnost ne bi trebala čitati i gledati ovakve stvari, tu se postavlja često i pitanje privatnosti. Da, to ja zaista ne znam da li možemo u potpunosti svrstati u tabloidne sadržaje. Međutim, ono što mene smeta, sad ste me podsjetili kad ste me to pitali, to je kad se dogode određene tragedije. Prije godinu, dvije, kad li nekako su u kratkom vremenskom razdoblju učestali pokušaji samoubojstava mladih. I onda su pred ekrane dovodili njihove poznate ili susjede, izvlačili iz njih nekakve rečenice o čemu se radi, kako, što se to dogodilo, kako je moguće. Mislim da je to mučenje ljudi. Ili isto tako kad je ona jedna djevojka u Sinju bila ubijena, također su njezinu rodbinu ispitivali. Ja mislim da to se ne bi smjelo. Da je to zaista, ne radi se sad tu o nekim poznatim osobama u čije mi živote virimo, svatko od nas ima svoju intimu koju mislim da treba poštivati i da bez obzira što mediji nastoje pratiti neke događaje koji su im možda važni iz različitih razloga, ali mislim da bi kad su tragedije u pitanju pogotovo trebalo poštivati barem nekoliko dana i ostaviti one najbliže koji su vezani uz to što se dogodilo na miru i da oni sami odtuguju i odrade to što im se dogodilo, a da ne zavirujemo u to kako oni to se nose s tim. Znači, granice su se ipak pomaknule u negativnom smjeru, barem kada govorimo o tim stvarima, senzacionalizam na svakom koraku, i rekli ste sami, ne nužno kada je riječ o zvijezdama, nego o nekakvim tragedijama, to isto možemo svrstati u takav sadržaj, posebno kada novinari pa na neki način izmišljaju ili prenapuhuju nekakve informacije. Kako tu stojimo po vama, u kojem pravcu idemo? Pa mislim da je to ovo, kad ne govorimo o slavnima nego običnima, mislim da je loš smjer, jer isto tako se događa kad u školama se eventualno ustanovi da je bilo nasilja, bilo među djecom, bilo djece prema nastavnicima. Mislim da nikako mediji ne bi smjeli to stavljati kao neku udarnu vijest ili na naslovnicu tiskanih medija, jer naprosto tome dajemo jedan značaj koji ne bi smjelo to događanje imati. Ti mladi ljudi koji su eventualno bili sudionici takvog jednog lošeg ponašanja, oni mogu na neki način biti ponosni što su eto na taj način dospjeli na prvu stranicu novina. Da su bili odlični učenici, da sjajno sviraju neki instrument ili nešto slično, mislim da prvu stranicu ne bi vidjeli. A to je užasno loša poruka onda. Prema tome, ne znači da treba ignorirati te postupke koji su loši, o nasilju sigurno da treba pisati i boriti se, ali ne tako da u prvi plan ističemo te koji su počinili nešto, jer na neki način onda im dajemo preveliku pozornost i, kažem, oni se mogu osjetiti na neki način čak počašćeni što su, eto, se o njima govori. I koja bi onda bila vaša poruka za kraj medijskim djelatnicima i javnosti koja to sve konzumira, takve sadržaje? Pa čini mi se da treba uvijek imati na umu kako bi se mi osjećali kad bi se nama dogodilo nešto loše. Koliko bismo željeli da to sad svi drugi vide, da prisustuju tome i da budu svjedoci toga kako se mi s tim nosimo, kako se osjećamo. Prema tome, tu negdje mi se čini da bi svak zapravo sebi mogao biti mjera, pa onda shvatiti, pustimo ljude na miru kad se radi o ružnim stvarima. Kad su naravno neka vjenčanja, slavlja i tako dalje, tu sad ako neko želi da ga svi gledaju, ja nemam ništa protiv. Ja ne bih da mene svi gledaju bez obzira da li slavim rođendan, godišnicu braka ili nešto drugo, ali ko to voli, slobodno mu. Gospođo Nazor, hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama. Jukić dam, Jukić dam.
Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara, iskustvo rada na više od 5000 objekata, završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske, visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukić-dam.hr. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Provjereno, najbolji izbor, Nova Renta Car. Provjerite naše super pogodnosti i uštedite. Rezervacije i informacije na broj 203-380 ili na 098-983-6950. Posjetite nas na www.rentacarsplit.net. Nova Renta Car. Malo tko još nije čuo za mladog Ivana Bogdanovića, nekadašnjeg studenta povijesti i filozofije, koji je pokrenuo brojne projekte kako bi ukazao na poteškoće s kojima se susreću osobe s invaliditetom. Danas je Ivan magistar koji je dobio stalni posao i pravi primjer osobe koju invalidnost, to je sljepoća, ne sprječava da radi sve što želi i sve što zaslužuje. Ivane, prije godinu dana snimali smo te kada si tek započeo svoje stručno osposobljavanje na sveučilištu kao voditelj savjetovališta za studente s invaliditetom, a evo prije koji dan kažeš baš na praznik rada ti si potpisao ugovor na stalno upravo za to mjesto na Splitskom sveučilištu. Tako je, evo, sa stavljanjem potpisa na taj ugovor kao da je zapravo udaren završni
pečat na sav moj dotadašnji aktivizam i trud koji je imao za svrhu unapređenje standarda studiranja osoba s invaliditetom, te se ovim putem zahvaljujem Sveučilištu u Splitu i svima koji su doprinijeli da ja uopće danas budem ovdje gdje sam sada i da pokušam pomoći studentima da ne prolaze kroz barijere kroz koje sam ja prolazio. Kakav je to bio osjećaj? Je li bilo trenutaka u tvom školovanju, a i kasnije za vrijeme samog stručnog osposobljavanja kada si se razmišljao, joj, pa hoće li kad doći taj stalni posao? Uostalom, to su misli koje more većinu mladih u Hrvatskoj. Nije mi toliko bilo, moram biti iskren, nije mi toliko bilo, nisam toliko imao strepnje nakon što mi je završilo stručno, hoću li ili neću dobiti stalni posao ovdje na sveučilištu, jer tokom ove godine dana zapravo sam shvatio da me ljudi sa sveučilišta cijene i da zapravo im je bitno da budem dio toga kolektiva. Mada moram priznat, slušajući ne baš lijepe priče ostalih osoba s invaliditetom, nekad bi me to malo pecnulo i pitao bi se zapravo jesam li ja iznimka koja neće imati tih problema ili ću ja postati taj dio te sumorne stvarnosti da se osobe s invaliditetom teško zapošljavaju. Ali evo, na sreću i zahvaljujući ljudima sa sveučilišta, moj primjer može biti putokaz svima da se može, ali da i vi morate puno dati od sebe i uz puno odricanja da možete učiniti puno toga. Pa zapravo to je moje iduće pitanje. Kakva je budućnost za ostale mlade osobe koje su slijepe? Kako će one pronaći posao? Najprije, pošto mi je posao da se skrbim za sve osobe s invaliditetom, pokušati ću odgovoriti na to pitanje davši svoj komentar na općenito sve osobe s invaliditetom. Perspektiva nije bajna, ali nije ni toliko loša. Moramo zapravo shvatiti da invaliditet ne smijemo koristiti samo kad nam to odgovara, a onda zapravo kad bi željeli da nas društvo percipira kao pod navodnike normalne, zdrave, da onda tu svoju invalidnost guramo pod tepih. Invalidnost je blagoslov i kao takvu je moramo shvatiti. Jer ako već smo obilježeni na takav način, onda moramo zapravo svojim primjerom pokazivati društvu da mi nismo marginalci koje treba žaliti ili supermeni koje treba, koji nadilaze sve barijere bez ikakvih problema. Tako da, ako malo promijenimo naš mentalni sklop u glavi, perspektiva je vrlo, vrlo dobra. Ivane, ti se doimaš zaista kao jedna snažna osoba koja zna u kojem pravcu ide, zna što želi, puno borba iza tebe, puno projekata, vjerujem i u budućnosti. No je li baš uvijek lako biti tako pozitivan, imati toliko energije? Osjetiš li se ponekad usamljen u tome? Ovo je maska i ovo je Ivan Bogdanović na van. Šta je Ivan Bogdanović na unutra, to samo ja znam. Ne kažu se za ludu da su postolara najgore cipele. Ja često puta kažem da sam samo pola savjeta koje sam dao drugima primijenio na sebi, nikad ne bi bilo niti jedne krize i niti jednog osjećaja melankolije. Ali zapravo, ta svaka moja kriza, taj svaki moj osjećaj propitkivanja mi pomaže da iz toga izađem snažniji i da imam novo iskustvo koje mogu podijeliti sa ostalim kolegicama i kolegama studentima kojima bude trebala moja pomoć. Kakva je bila ova godina za tebe i rad u savjetovalištu i nekako generalno cjelokupno? Pa, smatram da ova godina mi nije bila ni bolja, ni lošija od prijašnjih godina. Zašto? Zato jer sam radio sve ono što sam radio i kao student. Samo s tom razlikom da sam sada za to dobivao naknadu. Ova godina je zapravo dobila svoj šlag na tu tortu zvanu godina popisivanjem ovoga ugovora. Ali zapravo ne mogu reći da je bila godina idealna, jer svi znamo u kakvoj smo situaciji i da je recesija ušla u sve sfere društva, a normalno da se onda najčešće reže na pravima onih najslabijih i
zbog toga ne mogu reći da je bilo sve idealno. Danas, sutra, kad malo situacija u društvu bude bolja i kad se bude moglo više ulagati u obrazovanje osoba s invaliditetom, siguran sam da će i meni kao pojedincu biti mnogo, mnogo bolje i lakše obavljati svoj posao. Nedavno su i potpisani nekakvi ugovori vezano za projekte koji bi trebali olakšati slijepim osobama studiranje. U kojoj to sada fazi? Jesi li zadovoljan s tim? Pa svi ti zapravo projekti i ugovori koji se potpisu svoju punu svoju punu primjenu i njihove opće efekte pokažu tek nakon što se sve to realizira i nakon što se vidi što je ostalo za budućnost. Smatram da je svaki novi projekt, svaki novi potpisani ugovor ostavio iza sebe jednu, što bi rekli u narodu, popodbinu i da možemo biti zadovoljni. Ali opet kažem, s obzirom kakva je situacija, smatram da je najveća naša snaga u tome da pokušamo promijeniti sebe, nakon što promijenimo sebe, da mijenjamo svoje kolege, a kad smo učinili to, već smo učinili dosta. Koliko je slijepih studenata na Splitskom sveučilištu? Imala sam priliku upoznati Luciju Brešković, jedna divna osoba koja isto javno sve kaže, nema kod nje nikakvog straha. Je li još uvijek malo takvih? Studenata sa oštećenjem vida ima na našem sveučilištu troje. Kad govorimo o konkretnim primjerima, mada ne želim bilo koga isticati, zapravo Lucija je idealan primjer osobe koja na pravi način senzibilizira javnost o problemima osoba s invaliditetom i kroz svoja sportska dostignuća i kroz svoje medijske istupe. A da li je takvih malo? Pa uvijek će ih biti malo, jer uvijek ćete imati one osobe koje prema nama gaje predrasude zbog tog začaranog kruga koje sam toliko puta u medijima već ponavljao. Tako da trebamo ohrabrivati mlade da se odlučuju na medijske istupe, ali opet kažem, ne medijske istupe sa previše patetike. Mada moramo biti svjesni da mediji o nama moraju izvještavati na takav način, ili istraživački ili istraživački. Jer ja često puta kažem ovo, puno je mojih kolega diplomirano ili našlo posao, a nije baš televizija sa svima njima napravila reportažu ili razgovor, jer nisu bili zanimljivi. Ta naša invalidnost nas čini medijima zanimljivima i onda je normalno da bude u tome trunka onog tona o kojem smo već malo prije govorili. Tako da to je jedan dvosjekli mač na koji, nažalost, mladi nisu spremni i u tome je cijeli problem. Eto, sam si rekao, ta uloga medija je ponekad jako dobra, ponekad nekako graniči s tim, ali evo, hajdemo iskoristiti ovu priliku i poručiti što bi se trebalo mijenjati u gradu Splitu za osobe s invaliditetom. Naravno, naglasak na slijepe osobe. Naime, tebe se, Ivane, može vidjeti po cijelom gradu, ti šećeš najnormalnije, ništa te ne može zaustaviti. Je li se nešto promijenilo u godinu dana od kada smo zadnji put pričali? Split se hvali s tim i da je možda najposjećeniji grad u Hrvatskoj kada govorimo o turizmu. Ima li nekakvih pomaka? Dobro, godina dana je premal period da bi nekakve promjene bile vidljive, ali mogu kazati ovu. Kada sam 2009. godine upisivao fakultet, ljudima je bilo doslovce osmo svjetsko čudo vidjeti osobu sa štapom po gradu. Dok je danas to već postalo pod navodnike normalno i ljudima već danas sami prolaze, pitaju mogu li pomoć, kako mogu pomoć. A što bi se trebalo promijeniti? Pa opet kažem, ja ne očekujem da se grad mijenja ako mi sami sebe ne mijenjamo. Ako mi ne govorimo što nam smeta, ja recimo ću reći što smeta meni. Smeta mi ako osoba s invaliditetom hoda gradom i prolazi pokraj nje prolaznik kojemu se čini da je osoba izgubljena, pod navodnik, da ne zna gdje će, da jednostavno nije sigurna u sebe. Šta osoba ili pobjegne jer ne zna na koji će način pristupiti ili zapravo pristupi krivo pa samo inicijativno preuzme kormilo te osobe jer vede čak gdje osoba ne želi. Treba stat, pijet, treba li vam pomoć, ako osoba kaže ne treba ići dalje, ako kaže treba,
pitati na koji način mogu pomoći i na taj način jednom toplom ljudskom senzibiliziranošću pristupiti takvim osobama i na taj način im pomoći. Jer ne mogu se raditi građevine za nas, a bez nas. Znači, ali to je sve na nama. Ako mi nismo dovoljno glasni, onda ne možemo očekivati da će društvo biti za nas glasno. Ivane, hvala ti lijepa na razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Pratite Osvrt i za tjedan dana. Laku noć.